Dobro večer, poštovani gledatelji. S nama je večeras profesor dr. Tomislav Ivančić. Hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vam što ste pristali biti u ovoj emisiji. Lijepo, hvala vam što ste došli, što imate povjerenje da možete od mene dobiti neke sadržaje koje će pomoći vašim gledateljima. Da jednostavno je ova televizija što prije se rasprostrani kao katolička televizija u cijelom hrvatskom narodu, a da se i po cijelom svijetu, gdje god su naši ljudi, čuje i da obnavlja jednostavno njihova srca. To nam je svima cilj. Hvala vam na ovim riječima. Možda da za početak najavimo seminar nove evangelizacije koji će biti, evo, uskoro od 20. do 22. svibnja u Zagrebu. Evo, čisto predpremijerno malo informacije o tome. Pa, kad sam bio na operaciji nedavno, dakle prije godinu i pol, tad sam obećao gospodinu da kad ozdravim da ću održati bar 10 seminara na kojima bih volio da bude bar jedan više od 1000 ljudi prisutan. Budući da imamo dvorane u kojima ne može stati toliko ljudi, nego 700-800, onda moram držati u toj dvorani po 2 seminara da bi to bio kao jedan, znači moram 20 umjesto 10. Ali u svakom slučaju, budući da je takozvana nova evangelizacija danas bitni i prva zadaća crkve, zbog toga smatram da ja kao svećenik i teolog moram na tom području djelovati, raditi i možda biti pionir, baš utrti putove ili krčiti putove, jel? Da se zna kako to uopće treba ići ili što je to nova evangelizacija, što ona treba postizati. Jedna od takvih upravo je, evo, ovaj seminar, to je već treći, imao sam najprije prije Božića, pa prije Uskrsa, pa sada za duhove na neki način. Tako da na taj način pomognem i kolegama svećenicima da znaju što da treba postići nova evangelizacija, kako da obrujimo opće lice naše crkve, da bude svjedočka, a s druge strane da pomognem ljudima u ovoj patnji, u ovoj nedoumici, u ovom toliko zla koje se neprestano rastače u našoj domovini, dakle izlazi iz svih mogućih medija, da upravo to zlo maknemo, da dođe više svjetla, više zdravlja, više dobrote. To mi je cilj zapravo, držati seminar. I s druge strane uživam činiti dobro, biti s ljudima, pomoći im, čuti da im je to pomoglo, da ih je ozdravilo duši i tijelo. A vi uistinu jeste u službi gospodnjoj i evo, jedan od vaših područja djelovanja je upravo ta moralno-etička preobrazba društva i u skladu s ovim što ste rekli se vrlo pitko nadovezuje pitanje, a to je što bi današnja crkva trebala napraviti u ovom gubitku osjećaja za sveto, zapravo koja je njezina uloga? Pa, crkva pomalo još uvijek spava, kao da se bavi sporednim poslovima i sporednim propovjedanjem, umjesto onim bitnim. Ono što crkvi treba, to su ljudi koji imaju iskustvo Boga, koji su ga susreli, poput André Frossara, koji je bio generalni sekretar komunističke partije Francuske, pa je doživio jedan trenutku u jednoj kapelici, baš Isusa prisutnog je napisao knjigu Bog postoji, ja sam ga susreo. Dakle, da to može svaki vjernik reći, svaki biskup, svaki svećenik, smatram da je to ono što može preobraziti naše društvo. Jer nama još uvijek na neki način se onaj mentalitet iz još komunizma, ateizma, iz onog naivnog ateizma, materialističkog, grubog, zapravo pomalo ismijehava, kao da mi se klanjamo nekom Bogu koji ne postoji, kao da to su naše misli kojima se klanjamo. Međutim, ako je išta sigurno, da je sigurno da Bog postoji. O tome znanost svjedoči, dakle neuroznanosti govore o modulu Bogu, govore onda o točki Bogu, našem mozgu. Zatim imamo toliko mistika, ima toliko ljudi koji danas stvarno imaju iskustvo Boga, baš su ga susreli. Ima toliko svetaca koji se promijenili, vidiš da to više nije praznina, nisu samo svojom snagom to načinili, da tu postoji neka druga sila koja ih je učinila takvima. Ima drugi koji preobražavaju svijet, koji su zaista angažirani totalno za sve ono, koji su siromašni, koji su na bilo koji način zarobljeni. Tako da zapravo kogod je imalo razuman i trijezan, on može iz čitave prirode pročitati da je tu Bog. Ko to od ljudi zna? Odakle jabuci, onaj plod i onaj cvijet?
Tko to može recite vi meni? Koja je to znanost? Da li je išta otkrila kako može jedna onako jednostavna stabljika ruže napraviti onako krasan miris, boje, ljepotu onih latica? Odakle? I kako uopće cijela priroda, ako ne znamo čitati tu knjigu prirode, da je to netko drugi nama priredio, mi smo samo gosti koji ulazimo u nju, izlazimo iz nje, onda smo zaista prenaivni. Tako da crkva danas sigurno u tom smjeru mora strahovito puno napraviti da u ljudima pomogne imati tako duboko iskustvo Boga, ali da se vidi da se ljudi promijenili i da onda ima razloga da idemo u crkvu i da vjerujemo u Boga, da s njime razgovara kroz molitvu i slično. Da, to je ono što mi se čini do danas. Crkva mora učiniti. I to je ono što Ivan Pavao II, sveti Ivan Pavao II, što je govorio, da, rekao je baš u tom dokumentu u Europi, crkva u Europi, kaže: Evropo, shvati da je tvoja prva zadaća nova evangelizacija. I to je ono smatram, ja to smatram svojom prvom zadaćom i smatram da sve drugo dolazi nakon toga. Tek kad ljudi postanu svjesni Boga, kad postanu zaista vjernici, i za toga ima smisla sve drugo raditi i sve drugo onda činiti okolo, pomagati siromacima i sve drugo. To je sekundarno i to je onda na temelju onoga, kad sam ja u Bogu, onda ja mogu sve. Kad naravno sam bez njega, naravno, onda ne sam siroča. Društvo nam je kao skup pojedinaca, mislim, tako kako jest, odnosno ima svoje anomalije i ima svoju dijagnozu. Evo, idemo vidjeti koja je baš dijagnoza hrvatskog društva i što je problematično u njemu. Pa, hrvatsko društvo, sjetimo se da mi nismo imali državu, valjda, preko 900 godina. Nakon, dakle, što je posljednji hrvatski kralj poginuo. Mi od tada zapravo smo stalno bili pod tuđinima. Bilo Mađari, bilo Austro-Ugarska, bilo Jugoslavija, bilo pod drugima. I prema tome, dakle, nama je totalno jasno da sad kad smo dobili svoju državu, treba učiti polako kako ju zadržati, kako u njoj se organizirati, kako ju ljubiti, kako ju cijeniti. Ne gledati prije nam je bilo dobro. Bio si tuđin čovječe, gdje god ti bio, nisi bio Hrvat, nisi bio svoj. Učiti najprije to. Drugo, sjetimo se da smo mi bili 45 ili koliko godina u komunizmu, Jugoslaviji, u ateizmu teškom, koji je, dakle, totalitarnim svojim režimom i svojim medijima i politikom u ljudima toliko natjerao, dakle, toliko laži, toliko ideoloških, zapravo, protuznanstvenih ideja, da ljudi pomalo u to vjeruju, jer laži, laži, neko će ti povjerovati, kaže narodna poslovica. Pa je u narodu, dakle, postoji ta jedna razdijeljenost, više ne znaju da li je ovo što se sad trudimo da nekako uspostavimo dobre ekonomske odnose, dobre međuljudske odnose, da konačno Hrvat zavoli Hrvata, građani u Hrvatskoj zavoli građanina. Sad kad se, dakle, mučimo, kad to treba polako, to je proces, sad mnogi se razočaraju i mi ne možemo ništa, pa bježe iz naše domovine, bježe ne znam kuda. A pobjeći iz domovine znači zapravo prodati samoga sebe. Jer kad vi odete iz Hrvatske, pa živite u Njemačkoj, to nije vaša domovina, vi ste ovaj krob, vi ste tuđi, vi ste stranac, vi ste samo građanin, a ne zaista vlasnik one zemlje. I kad ste vi tamo, onda znate da vaša djeca neće biti ni Hrvati, niti Njemci, ni jedno, ni drugo. Vi ste zapravo izgubili sebe i djecu i obitelj, ime i prezime. I tu je tuga gdje naši ljudi ne misle i zapravo prodaju za ono malo tobožnjeg dobra što će više zaraditi. Prodaju i cijeloga sebe. I prodaju ono najdragocijenije što imaš. Svaki narod ima svoju domovinu. Iako je Hrvat u Americi ili Australiji, on zna, ali domovina je tu. Jedna je hrvatska domovina. Jedna je majka koja nas je porodila. Dakle, jedna je zemlja koju nam Bog darovao. I na toj zemlji si moramo dokazati da izgrađujemo svoju kulturu, svoju vjeru, svoje međuljudske odnose, svoj pravni sustav, da izgrađujemo bezbroj, dakle, tih odnosa i elemenata iz koje će i drugi narodi moći učiti od nas, kao što mi učimo od drugih. I to je ono zapravo što nam sad treba i čini mi se treba ovom cijelom narodu, on predstavno govoriti: ljudi, aj budite hrabri. Prionimo uz posao, izgradimo ovu zemlju. Imamo tako divnu Slavoniju i zemlju koju možemo obrađivati. Tako divno more za turizam, ali ne samo za pomorstvo i slično. Imamo tako predivne predjele. Imamo Liku koja je opet čudesna između jedne i druge. To je tako čudesna zemlja i to svi mi govore, kaže, niko nema takve zemlje kao vi.
Susreo sam nedavno jednog iz Sirije čovjeka koji tu je u Zagrebu već duže vremena. Nema kao što je Hrvatska, kaže. Kamo god pođem kroz Hrvatsku, milina me uhvati. Da, kaže. Je. Dakle, u tom pogledu suvremeni naši problemi su upravo u tome da moramo biti svjesni da polako izgrađujemo. Ali ono što nas osobito muči, to je to da su oni koji su prije bili komunisti, pa postali socijalisti, danas postali fašisti. U Austriji se tako, dakle u vladi njihovoj čak, političari si govore da postoje lijevi fašisti danas. To znači ljudi koji hoće poput fašista biti totalitarni s jedne strane, s druge strane grabiti dakle zemlje i onda uništavati narode druge, jeli, osvajati za sebe. To ono zapravo što imamo mi u Hrvatskoj sada takav jedan socijalistički fašizam, da tako kažem, u kojem naravno da opet se ne snalazimo. To je izišlo iz svega onoga što smo imali u Jugoslaviji. To su normalne stvari, normalni razvoj u kojem ne treba nikoga osuđivati, nego idemo izgrađivati dalje dijaloški razgovorom, suradnjom, izgrađivati bolju Hrvatsku. Vidjeti kome će biti bolje, i vama i nama, ako budemo zajedno ili ako se budemo dijelili. Kome će biti bolje? Da li ako vi preko medija neprestano iznosite negativne stvari ili ako počnemo nešto pozitivno svaki o svakome reći? Dakle, u tom pogledu je veliki problem u Hrvatskoj što smo razdijeljeni, pa onda jedni kažu da, negativni smo, oni kažu ma nije nego pozitivno, sad treći, a ne znamo gdje smo. A zapravo smo na putu prema dobru, o tom nema sumnje. I može biti samo dobro u toj našoj domovini, jer ona prebogata da bismo bili siromašni. Da, ovo je glavno. Na putu smo prema dobru. U krajnjoj liniji Hrvatska je mlada. Ona gotovo je izašla iz adolescencije i treba imati strpljenja kao sa svakim pojedincem zapravo koji doživljava uzas svu ovu povijest. Tako da da, treba nam očito jako puno razumijevanja na pojedinačnoj razini. Evo, dekret drugog Vatikanskog sabora kaže da su mediji divni Božji darovi. Dakle, mediji kao takvi su pozitivni. Međutim, kako motivirati kreativce, intelektualce, ljudi koji djeluju u medijima? Mediji su uvijek samo dobri. A mediji to znači radio, televizija, novine i razne druge, dakle, knjige i tako dalje. Imamo bezbroj, dakle, takvih medija. Međutim, ljudi su problem koji u medijima rade. Jer svaki čovjek je i dobar i zao. Ne postoje samo dobri ljudi. I ne postoje samo inteligentni ljudi, ne postoje samo sposobni, nego jedno i drugo. I zbog toga, dakle, nam je potrebno polako, sa velikom ljubavlju i povjerenjem raditi jedni s drugima. Jer čim počnemo osuđivati ove ljude koji rade u medijima, one druge koji su zločesti, one treće koji su negativni, ako počnemo, dakle, negativno gledati, mi sebe razaramo. To su neuroznanosti dokazale, svaka moja negativna riječ. Sve što ja u okolini čujem negativno, mene razara. Dakle, moj mozak razara, stanice mozga, ali moj duh, moju inteligenciju obara, uništava, razara. A s druge strane, onda to prelazi na tijelo, dakle. I onda i tijelo pati, trpi od toga, imamo bezbroj bolesti. Sada rastu bolesti, nepoznate bolesti, liječnici više ne znaju ni šta su, a kamoli kako ih liječiti. A sve radi toga. Jer uzroci su uvijek u našoj duhovnoj duši. Na našoj antropološkoj razini, ne na psihičkoj, ne na fizičkoj. I to je ono zapravo što premalo znamo. U tom pogledu mediji, dakle, mogu napraviti neizmjerno puno, ali polako se moramo oslobađati toga da oni lijevi mediji ne moraju čuvati pod svaku cijenu Jugoslaviju, komunizam, ateizam i slično, onda se izrugivati onima desnima. I tako pomoći onima desnima da razumiju one druge lijeve. Ti si takav jer si dobio takvu informaciju negdje u dubini svoje duše, pa možeš biti onaj desni, razumiješ i vjeru u Boga i kulturu, izgrađivanje i tako dalje, i domovinu i sve drugo. A onaj lijevi toga nema, ali on ima nešto drugo. Ajmo jedni druge razumijete, ali najvažnije je dobiti ljude koji će biti u sredini, ni lijevi ni desni. Jer svi smo mi jednaki. Svako ima dobra i zla. I možete u najgorem zločincu, ne znam da kuda odete, u koji logor, pronaćete da ima dobra. I u najvećem svijetu naćete uvijek zla i grijeha, i zato se ispovijeda i tekako. Svaki svijetac. Ide Patru Mandiću ili Patru Leopoldu, a ne samo njemu, nego svakom svećeniku. To je ono čega moramo biti svjesni, dakle, da je nama put samo u tome da nam čovjek bude najvažniji. I da nikada čovjeka ne
mrzimo, da nikad njega ne blatimo, da nikad čovjeka ne ponižavamo i obespravljujemo, nego naprotiv, da čovjeka izgrađujemo. Kao malo dijete koje moraš izvući iz njegove nemoći, djetinjstva i plaća, da upravo tako svako čovjeka iz njegovog zla, iz njegove ideološke usamljenosti, iz ideološke izgubljenosti i tako dalje, da ga polako izvlačiš u dobrotu, u povjerenje, u zajedništvo, međusobnu suradnju i tako dalje. To je ono što nama manjka, kao da nama strpljenja čeka da dijete odraste u nama. Da mala Hrvatska odraste od odraslog čovjeka. A to će biti, to sigurno vjerujem, jer se vidi da polako to malo dijete raste onima koji su ipak i vjernici, koji vole Hrvatsku i za nju hoće raditi. Da je to jače od onoga koji su možda robovi nekih drugih nacija, nekih drugih ideologija svjetskih i tako moćnika. Dakle, da to ipak raste, da ipak čovjek zna da ne živi od novca, nego od čovjeka, od ljubavi, od toga da činiš dobro i konačno od Boga. Dakle, nekako kao društvo i kao pojedinci patimo najviše od duhovnih bolesti, ali inače da nismo na toj razini ranjeni, sve bi izgledalo znatno drugačije. Koje su najteže vrste duhovnih bolesti? I postoji li uvjetno rečeno jedna neizlječiva duhovna bolest? Dakle, to treba razlikovati. Dobro razlikujem 4 razine čovjeka. Jedna je biološka razina, to je tijelo moje. Druga je psihička razina, to je psihički život i cijeli organizam psihički. Treća je antropološka razina, to sam ja kao čovjek, to je duhovna duša sa cijelim svojim organizmom. To je osoba, to je savjest, to je um, to je svijest, to je kreativnost, savjest i tako dalje. Dakle, to je treća razina antropološka. Četvrta je onda teološka, u odnosu na Boga. Dugo sam radio na toj teološkoj razini kao teologa, onda i kao onaj koji je držao seminare nove evangelizacije. Zapazio sam da u svemu tome manjka upravo ova antropološka razina. Zlo je kad mi čak na psihičkoj razini pokušavamo teološku razinu razumjeti. Ne možete. Kao što ne možete vi nekim aparatom mjeriti, niti možete aparatom snimati duha. Možete samo glas čovjekov, riječi njegove, dakle ono što je njegova fizika izražava, ono što je duh se nikako ne može. U tom pogledu, dakle, sam vidio da nam manjka strahovito istraživanje tko je to čovjek. Dakle, ne šta je psiha, ne psihu ja imam. Ja imam tijelo. Ja imam vjeru u Boga, ali ja nemam sebe. Ko sam ja? A to je ta treća razina antropološka. Antropos znači čovjek. I onda sam uvidio, dakle, da meni za teološko istraživanje treba najprije pitanje tko je čovjek. Da bi ja vidim čime čovjek uopće može dokučiti Boga. Čime on može ljubiti ljude ili može moralno sebe tako ispraviti ili se osloboditi od nekih teških ovisnosti. Čime? Šta je to u čovjeku? Koji su to sve mehanizmi u njemu, u njegovoj duhovnoj duši? Jer vidim da psihijatrija, psihoterapija ne mogu. Vidim da medicina je preslaba i ona sve slabija, sve više uviđa svoju nemoć. Sve više tih neizlječivih bolesti i novih. Vidi da teologija također ne. Teologija se bavi spasenjem čovjeka u odnosu na Boga. Ja, ali kako uvidjeti što je to u čovjeku ranjeno i nesposobno da ne može do Boga, da ne može do novog, da ne može vjerovati u dobro do kraja, da može biti zao da druge ljude ubija kao teroristi danas. Što je to u njemu? I tad sam otkrio, dakle, da ono što je u čovjeku bitno, to je najprije njegova osoba. To sam ja. I nitko nije ja. Samo sam ja. Ja. I ja znam dok imam sebe, dok se ja vječan ne uništim. Kad ja sebe uništim, onda je to najgora stvar. I zato, dakle, kada ljudi osjećaju da ih neko vrijeđa, obespravljuje, da ih ismijava njihovo dostojanstvo, osobnosti, to strahovito boli. I tu su ljudi onda agresivni, znaju biti, ili pak depresivni, da upada do samosažaljenja i tako dalje, i tuži se. I da jednostavno gubi svaku nadu i svaku snagu. To je dakle prvo gdje čovjek je prvenstveno osoba. I dokle god ima svoje dostojanstvo, dokle god ja njega poštujem, vrednujem, dotle on raste i dotle on slobodan. Druga stvar je međutim život. Isus kaže da je život ono što jedino nam treba i što kad nemaš, nemaš ničega. On kaže, dakle, da šta vredi čovjek ako sve dobije, a život izgubi.
Prema tome sam otkrio da zapravo život je egzistencija moja. A šta je to život? Pa ja imam tijelo, ali moje tijelo je živo. Moje tijelo nije mrtva materija. Šta se događa u trenutku smrti? Da ono moje tijelo koje je život, ono odlazi u nebo. A to opet moje tijelo. To je princip moga tijela. To je dakle taj život koji odlazi. A ostaje samo na mrtva materija koja više ništa ne znači. Koja ja i tako svake 7 godine mijenjam, kako kaže medicinari. Medicina nam kaže. U tom pogledu, dakle, kad kažemo život, onda moram znati da je život najdragocijeniji. Ako u meni ubiju život tjelesni, onda mene više nema na zemlji. Ali ako meni ubiju duhovni život, ubiju moju osobnost, ubiju moju savjest, mene odijele od izvora života, od Boga koji je korijen moga života, onda ja više nemam budućnosti. Da sam ja užasno bolestan na smrt. Kako kaže Kierkegaard. Ili ja sam biće na smrt. Tako da, najvažnije zapravo i najteža je bolest kada vam je život ugrožen. A upravo život na zemlji je strašno ugrožen, ne samo bolestima. To su ratovi. To su zločinci ljudi. To su ljudi koji te osuđuju. To su ljudi koji prave oružje. Zamislite, najgore oružje i najviše novaca za oružje upotrebljamo upravo protiv ljudi. Da. Ne protiv lavova i tigrova, protiv ne znam ja, raznih bakterija i virusa. Ne, protiv čovjeka. Zato je čovjek najveći neprijatelj. To je nevjerojatno da se uopće zbiva. A čovjek je najpotrebniji čovjeku, najdragocijeniji. Čujte, kad vidite malo dijeta, uskliknete od radosti. Na djeci se duša liječi. Dakle, najteže su bolesti upravo kad me dirne u moj ja, moj jasno, moju osobnost. A druga, još teža možda bolest kad dirnu moj život. To je najopasnije. Već fizički život. A pogotovo kad dirnu moj duhovni život, to znači kad me čine nemoralnim, zločestim, onda je to strašno. Onda zapravo ja osjećam da više nemam kamo poći, da je meni i Bog neprijatelj, da su mi ljudi neprijatelji, da se ja nitko. I to je onda užas koji zapravo čovjeka pravi zločinca, upravo poput zloga. Dakle, da onda čini nepravda, da spreman masakrirati, ubijati i tako dalje. Užas se praviti. To je taj terorizam koji je nastao upravo iz toga gdje su ljudi izgubili zapravo. Kad vi ubijete nekog svjesno, ste izgubili svoj život. Više nemate kamo poći. Ne možete ni Bogu na oči, ni ljudima na oči. I onda postavite agresiju, onda biste najradije sve razorili. I to je jedno područje na kojem nastaje onda i ateizam. Ateist je u većini slučajeva netko koji možda osjeća da ga grize savjest, da je puno toga napravio zla, i onda ne voli da Boga nema. Zato su naši komunisti, zato su nacisti, zato drugi sa ideologije morali su napraviti da Boga nema. Onda su sigurni, mogu raditi zločine kakve hoće, nema ih ko suditi. Da, nema odgovornosti, da. Da. Nažalost, sve ovo što ste rekli počinje ubojstvom riječima. Tu nekako mislim da je glavni uzrok od djetinjstva pa nadalje, kad čovjek čovjeka ubije riječima i onda nastaje valjda prva rana pa druga pa... Krist je meni, ne znam, to mi je najdraže biće i najnormalnije biće i najinteligentnije biće zemaljske kugle i ljudske povijesti. Kad ga promatram, žive tako normalni život najprije sa svojom majkom i Josipom. On je najprije kao dijete morao čuvati koze i ovce i ne znam šta sve, ne, i kokoši i patke i guske tamo u Nazaretu i drugdje. Zatim je kao mladić išao sa svim drugim djevojkama, mladićima, oni su pjevali tako, oni išao na gozbe. Zamislite, on bude tamo na svadbi i on od vode pravi vino. Volio je jesti i piti. Dakle, tako je normalan. Ali ono što me osobito fascinira, kad je on počeo svoj javni život, dakle, spasiteljski potpuno, onda, zanimljivo, liječi sve bolesti i sve ljude. Je to tako da nikog ne pita, ako se obratiš, izliječit ću te. Ne. Je li vjeruješ u Boga ili ne? Jesi ateist? Jesi li za ili doba? Ne. Čim ga neko zamoli? Je li vjeruješ da ja to mogu? Da. Budi zdrav. Da liječi sve bolesti, sve rane, da istjeruje zloga i tako dalje, da čisti prirodu, dakle, da umnaža kruhove za ljude, nek se najedu, pretvara, dakle, vodu u vino. Tako mi je najprije normalan. Dakle, nema u njemu ničega stranog da bi imao samo u nekoj duhovnoj teološkoj razini. Ne. Čitav je čovjek bio. Drugo je onda njegov život kada počinje otkupljenje.
posljednja večera osobito, pa nam ostavlja svoje tijelo i krv. Ali onda križ gdje nam pokazuje, ne bojte se, vaša smrt je iskupljena mojom smrću. Ne bojte se svoje smrti. Smrt vaša nije kazna za grijeh. Smrt nije više odlazak u nepoznato i u patnju. Ne, smrt vaša su vrata u nebo i u život. Ne bojte se. Patnja vaša, ne bojte se, ona će vas nagraditi stostruko nakon moje patnje. Dakle, prekrasan je taj veliki petak. A onda uskrs, dakle, gdje kaže, ma ne samo da ćete vi uskrsnuti i da je vaš život već uskrsno, kako to kaže predslovlje uskrsno, nego i vaše tijelo, ono mrtvo tijelo, ona mrtva materija, i ona će uskrsnuti i biti s vama živa. Dakle, ja onda nas tako divno povezuje s Bogom, njemu je tako normalno da postoji Otac Nebeski. I nema tako normalno da on vlada priroda, da to njegova priroda, to on stvorio, ona se stavio prirodu, on zna tko smo mi. Tako da, kod tog čovjeka, stvarno je to vrhunski, najinteligentniji akademik, je se učilišni profesor i majstor i kako hoćete, ali učitelj, rabi, tako dobro kod njega čovjek može učiti, ama baš sve. Ja žalim naše znanstvenike kada od njega bježe i od njega prave mit, a on je povijesna osoba. Kad neće učiti od njega. A tu bismo krajnjega naučili kako možemo množiti kruh, kako možemo napraviti bolje društvo, kako možemo ozdraviti od stotinu bolesti, gdje su zapravo uzroci tolikih patnja u ljudima, sve od njega. Tako da, kad govorite o terapiji, da li Isus donosi, on donosi se obuhvatnu terapiju. I tijelo, i psihu, i antropološki dio, ali osobito onaj najvažniji dio, odnos s Bogom, teološki dio. Kako da budemo s Otcem? Jer kad se ja s Bogom, onda imam sve. Onda imam i vremena, onda mogu ljudima pomoći, onda mogu ljude obratiti, onda mogu sve. Sjetimo se našeg Domovinskog rata. Oni imaju sve oružje. Kaže, treći u Evropi po snazi oružja imala je Jugoslavija i Srbija. Mi ništa, ni puške, ali krunicu oko vrata. Ali molitvu, ljudi su išli od jednog križa do drugog, u svakoj župi, u svakom selu. Mi pobjedili, ne oni. A to je strašno važno vidjeti kod Izraelaca, kad čitate Stari Zavjet, kako su bili vjerni Bogu? Oni su imali slobodu u svojoj domovini. Kako su bili nevjerni i onda su počeli zemaljske bogove koje kakve druge stvari, dakle, uzimate da im se klanjaju, tad su gubili domovinu i bili u ropstvu. I bili u zagnanstvu. I to je ono što vi zapravo moramo učiti. To je za mene najjača terapija koju donosi Isus Krist. Pazite, Bog je vama sve. Jer on je apsolutno sve. Vi kao ljudi ste preslabi da vi riješite pitanje zla u svijetu. Pitanje ratova, pitanje terorizma, pitanje razna drugih ovisnosti. Nećete ih riješiti. Bez Boga. S Bogom se može. Tako da u tom pogledu, dakle, taj terapijski dio je strahovito važan. I jednog dana kad to uvide možda istraživači medicine, onda i psihijatri, psihologije, pa onda i teologije, bit će nam prekrasno. Smatram da bi 21. stoljeće trebalo upravo biti to stoljeće duha. I to je ono kad bi, dakle, tada krenulo sa tom stvarnošću, jer duh je u temelju svega, duh je bitak, iz duha sve drugo proizlazi. Kad to uočimo i počnemo to proučavati, da će biti lijepo biti čovjek. Ovako smo se odijelili od Boga, odijelili od istine, odijelili od života, Mi ne znamo šta je život. Nijedna znanost ne zna reći šta je to život. Te da ga uzmem. Što je to? Oni u medicini samo to neke liječe uvjete da bi taj život mogao doći i imati na čemu stvoriti ili tijelo čovjeka. Ali ne znam što je život. Što je to u biljci život? Sve su to, dakle, pitanja gdje onda kad pitamo o terapijskom djelovanju, smatram da Isus Krist donio temeljne terapijske principe. Ali pitan se, tko je na to došao? Mi smo od Isusa napravili čovjeka liturgije. I mislimo, tamo je samo Isus. Idemo na svetu misu, idemo na večernju, idemo moliti u crkvi. Čekaj, pa Isus je u svakom pogledu. Kad ja sjedim za stolom, on je sa mnom. Kad idem spavati, evo ga, prijatelju, pomozi da spavam kako treba. Pomozi mi kad idem na put, kad idem autom, kad idem šećem se, kad susretem ljude. Isus je čovjek, potpuni čovjek, dakle, kao mi. I tu ga treba, zato ne prestalo imati. Tu je terapijski dio koji ja smatram da crkva mora izići iz tog uskog kruga samo liturgije. Liturgija je vrhunska stvar crkve. To je
to je genijalna stvar i to je to ono što čovjek najdublje doživljava i Boga i cijelu to tajstvo postojanja. Ali bez toga da Isus uđe u naš život svagdašnji, nećemo obroniti ljude i nećemo puno pomoći. Kako potpuno vjerovati, biti pravi kršćanin u pravom smislu riječi, a bez tog straha s kojim smo zapravo rođeni, gdje se onda čini kao da imamo figu u džepu, u vjerovanju i u našem predanju, i gdje se onda dogodi taj, evo, sraz? Pa stvar je jednostavna. Ono što moram svojim vjernicima najprije pokazati, da su im bez Boga totalno nemoćni. Odakle sam došao? A kamo ja idem sa smrću? Ko to zna? A zašto ja moram živjeti? Ja to nikad nisam želio. I koja je moja svrha moga života ovdje? Koja je moja zadaća? Zato ono prvo, dakle, što je potrebno u našim propovjedima, to je to egzistencijski, dakle, egzistencijalno, bitno pokazati čovjeku, gledaj čovječe, bez Boga ti si nitko i ništa. Niti znaš odakle si, ni tko si, ni kamo ćeš. Niti možeš riješiti probleme ove zemlje, ni svoje bolesti, ni svoje smrti. Ništa ti ne možeš. Prema tome, on ti je potreban. Kad ja to ljudima protumačim, dakle, egzistencijalno, gdje oni uvjerljivo, argumentirano vide, pa jasno, preglupo je biti ateist. Preglupo je, mislim, biti udaljen od Boga. Ateist nije samo neko koji ne vjeruje Boga, nego neko koji griješi, koji je zao. On je odjeljen od Boga, grijehom, ne? A to je preglupo biti takav zao čovjek, nego biti dobar. U tom kontekstu, dakle, onda je lako reći ljudima, pazite, do Boga dolazite, uzmi evanđelje, čitaj. Jer je Bog došao k nama, pokazao se, pa ćeš vidjeti kakav je Bog. Pa ćeš čuti te njegove riječi, pa ćeš iz tih njegovih riječi izvlačiti silu duha koja će te neizmjerno pomoći u tvojem životu. A onda ćeš vidjeti kako zapravo kad upoznaš Isusa, da ćeš tražiti njegovu osobu da s njime se susretiš. Da ćeš vidjeti kako zapravo u sakramentima već imaš na neki način susret. Već si u svetom krštenju dobio Boga za oca. On ti je tata. Uhvati ga za ruku, kaže, tata moj, moraš pomoći. Drugo, u pričaci si dobio Isusa Krista, on ti je brat. On je sin Boži. A ti si dijete Bože, jel? Posinjeno dijete Bože, a Isus je apsolutno, dakle, po naravi. Ali svakako smo u tom smislu braća, Isusa zove braćom. A onda imaš Duha Svetog, treću božansku osobu u sakramentu potvrde. Dakle, cijelo presveto trojstvo u meni. I kad to ja kao svećenik protumačim ljudima, pa u tebi je to bogatstvo. U tebi je taj Bog, nije on negdje daleko. U tebi je sad ta snaga, samo otvori taj paket koji se zove krštenje, ovaj potvrda i Euharistija. I stvari počnu biti sasvim drugačije. Tada sve kreće zapravo naprijed. I kad svećenik to protumači, onda će reći ljudi, gledajte, ako napravite zlo, tada vi sebe razarate. Kad ti opsuješ nekoga, prokliješ nekoga, ti si sebe proklao, ti si sebe osudio. Jer neuroznanost jasno pokazuje već, dakle, da tijelo tvoje se razara, svaka starica zbog zla. Ali ti postaješ nesposoban. Zašto su ljudi danas ateisti? Zašto je znanost tako slaba? Jer ako je čovjek zao, ako nije moralan, onda u njemu razoren intelekt i razum. On je sposoban vidjeti stvari koje vidi čovjek koji ima zdrav razum i svoj zdrav intelekt. Zbog zla koje njemu. To zlo ne mora biti samo da je on, dakle, moralno zao. Može biti da je okolina toliko, da je to na njega toliko djelo da je ga razorilo. I zbog toga se da mi mučimo, dakle, zbog toga tolike ideologije u svijetu. I danas, zbog toga terorizmi, zbog toga bolesti, zbog toga to nepoznanje, zbog toga tako slabašna znanost. Šta mene otkriva? Ne znam i bitne stvari, ko sam ja. Dakle, kad tako gledamo, onda svećenik ima prekrasno jedno polje. Dakle, da počnemo od egzistencije, čovječe, tko si, pogledaj. Zar zbilja možeš bez Boga? Pogledaj, tu je on. Drugo, čitaj sve do pisma. Treće, pazi imaš sakrament. Četvrto, budi moralan, ljubi čovjeka, požali čovjeka, pomozi čovjeku, pruži mu ruku, da je najgori, pruži mu ruku, budi mu brat. E, to su lijepe stvari, zapravo. Tad počinje, lijep je onaj život čovjeka. A druge, kad mi ono kaže, mi moramo biti dobri, ako niste dobri, ćete upakao, čistilište, ono, nešto doću. Ne tako. Nema čovječa, ako si zao, ti sebe već razaraš. Ti sebe ubijaš. Neće te Bog. Bog ne baca nikoga u paku, apsolutno, pa ne bi bio dobar. Ti sebe, zapravo. I kad to reknemo ljudima, stvari se okreću sasvim drugačije. Tad je lijepo biti svećenik u crkvi, i lijepo biti propovjednik i krasno držati seminare. Jesu li svi ljudi jednako kapacitirani
živjeti vjeru, ući u dubinu vjere, doći do... Evo, ko to određuje, čovjek ili Bog? Čovjek. Kad kažemo da je vjera dar Božji, onda ne mislimo da neko može vjerovati, drugi ne. Nego to znači da je Bog dao sebe, dao je riječ svoju, poslao svog sina, to je dar. Dao nam argumente da možemo vjerovati, dao nam prirodu, dao sve. Nego svaki čovjek, ja vidim kod hendikepirane djece i mladih, kako u dubini razumiju kad govorimo o Bogu. Bog je jednostavno iskonsko biće, to je onaj temelj u nama bez kojega nema. I malo dijete zna za Boga. U trenutku začeća već vam znanost o tom govori, ne samo vjera. A vjera su zapravo informacije koje je donio Isus Krist. Dakle, jedna informacija koju ne može neko drugi donijeti. On je znanstvenik koji nam je donio te informacije. Vjera, dakle, a onda i znanost govori da dijete u trenutku začeća vidi Boga jer Bog mu stvara besmrtnu dušu. To je prvi susret s Bogom. I dijete se čudi kada dođe u obitelj i rodi se da roditelji ne mole, da ne govore o Bogu i dijete pati od toga. Naproti, kad počnu roditelji moliti i sliču dijete, skakuće ono ili viće, kao da hoće reći joj, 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 došlo sam u prave ruke. Da, i svaki čovjek zapravo razumije da postoji Bog. U svakom je to ugrađeno, tako da svaki može. Kad se ovako počne od egzistencije govoriti, ja vidim da meni dođu, dakle, ljudi na seminar, preko 1000, 2000 ljudi i više, tu dođu od onih koji nemaju ni osnovne škole, ili sa osnovnom, ili osmogodišnjom, ili srednjom, ili fakultetom, svi jednako razumiju. Dođu oni koji su psihički bolesti, oni koji su hendikepirani u mnogome, svi razumiju te bitne stvari. Egzistenciju. Prisutnost Boga. Jer to je nešto što u njemu. To bi ljudi većinom kažu, pa niste nam ništa novo rekli. Rekao, kako to? Pa to je sve u nama. Vi ste nama samo posvijestili. Rekao, pa to je to. Da, to je to. To je sve u nama. I onda samo treba živjeti. I onda samo treba živjeti. Ali ljudi kad to uvjerljivo dobiju, onda počnu živjeti. Jer onda znaju, pa čekaj, neću ubijati sebe. Idem sebe ozdravljivati i izgrađivati. Šta je s onim ljudima, ovo malo prije što smo isto spomenuli, koji evo hodaju onako po svijetu ne znajući tko su, koja im je zadaća, koji su im talenti, za što ih je Bog stvorio. I evo u tom, možda u nekoj stvarnoj čežnji da to i spoznaju i nađu, ali im se ne otkriva i onda zapravo besmisleno lutaju kroz svoj život i naravno pate. Pa, mi zaboravljamo da je bogatstvo najveći neprijatelj čovjeka. Kad čovjek ima bogatstvo, ima novaca koliko hoćeš, može uživati sve i sve, da tako brzo mu dođe da mu je dosta svega, jer tijelo se brzo zasiti. Vi ne morate imati milijarde kuna da biste imali šta jesti i piti. Dosta je 100 kuna pa imate dobar ručak. Dakle, čovjek koji ima puno novaca, koji je bogat, koji je u bogatoj obitelji se rodio, on počne uživati, onda se razočaran. I budući da je uživao, on pomisli da je zapravo njemu novac i imanje, da je to njegovo božanstvo, da je to sve na čemu on može graditi. Kad imam novac, ja se mogu i liječiti, ja mogu platiti sve, ja mogu putovati, ja mogu imati. Ne možeš se novca spasiti od prometa nesreće. Ne možeš od bolesti, ne možeš od smrti, ne možeš od rata, ničem. I onda postaju ovisnici, zato nećete ovisnika naći u siromašnoj obitelji, nego u bogatima. Kod njih su svi tako. Ovisnici s jedne strane, alkoholu, drogi najviše, ali onda je ovim igricama i onda igrama na sreću. I bezbroj drugih gdje zaista vidimo da gdje upravo ljudi iz javnosti, pa su tako jadno postali robovi. Robovi strasti, robovi obične igre, da to nevjerojatno. Postaju takvi, dakle, jer nemaju više Boga, nemaju šta više tražiti, oni su razočarani. Prošli su cijeli svijet, imali prijatelje, imali su sve isprobali, sve užitke. To nije to. Čežnja je moja još daleko veća. I tada dolaze da se ubijaju, samoubojstva. Ili da će uzimati dotle drogu dok ga ona ne ubije. U tome je, dakle, to lutanje ljudi, da oni nisu nikada čuli za smisao života. Koji je moj smisao? Šta bih ja trebao? Kad sam ja sretan?
Kad meni neko dadne novaca, ili kad ja nekom dadne novaca. Probajte razmišljati. Što vidite, kad ja dadnem novaca, ja sam presretan. Pa tamo da sam dao zadnje kune. A kad ja nisam dao, ja se osjećam, nisam pravi. A što je s ljudima koji se osjećaju jednako tako, a recimo nema uvjetovanosti novcem? Kad se osjeća zaista do te mjere izgubljeno, jer recimo baš ne može naći posao, ne može se ostvariti u društvu, nema razumijevanja obitelji i negdje je evo, duboko ranjen da bi sam sebe, što je nemoguće bez Boga, to cijelo vrijeme i pričamo i to jest istina, podignuo. Znači treba mu ova pomoć i razumijevanje drugog čovjeka. Međutim, kao da ne zna tko je, ide kroz život ne znajući tko je. Pa, valjda ćemo jedan puta postati svjesni da mi živimo na zemlji. A da zemlja nije naše područje kojim se živi. To je logor. Prognaništvo. Mi smo prognani iz raja. Zašto? Jer su prvi ljudi učinili zlo, odmetili se od Boga. Zato su izbačeni iz raja. Kako toga budemo svjesni, ovdje nije život, na zemlji se ne živi. Na zemlji nema sreće. Na zemlji se niko ne može ostvariti. Pa rođeni u grijehu, da i kroz grijeh od roditelja i tako, da naslijedili grijeh, onda dolaze osobni grijesi, bezbroj. A svaki grijeh nas razara. I naravno da zbog toga svaki čovjek onda osjeća u sebi užasnu muku. Šta da radi? Ali upravo zato što postoji zlo, dakle postoji bolesti, postoji hendikapiranost, postoji nesposobnost, postoji lutanja. Ali zato uvijek postoje ljudi koji su dobri. I koji će napraviti jednu hagioterapiju, koji će medicinu osnovati, koji će psihijatriju i psihoterapiju. I pomoći. Koji će u Caritasu raditi, koji će u ispovjedalnici raditi za čovjeka. Dakle, uvijek postoje i oni dobri. Tako da, zapravo dvije su vrste ljudi. Jedni koji neizmjerno trebaju ljubavi. Oni ljube, ali zato što trebaju. Dijete ljubi mamu, zato što treba neizmjerno mamu. Ne može ništa dati mami. Samo dobiti. To je pasivna ljubav, dakle, dobiti. Ali mama je sretna što dijete treba. I mama je nesretna kad više dijete ne traži ljubav. Tako i tata. S druge strane, postoji aktivna ljubav da smo sretni kad dajemo. Kad možemo pomoći. Možemo susreti. Kad možemo reći tom čovjeku pa ga uzeti za ruku kolikima. Pa vidim kad se šećem gradom, pa susretem čovjeka koji jedva ide sa štapom. Pa sam dođem, je li teško? On se trgne, pozorima neko ko misli na mene. Potapša ga po ramenu, kaže, pa bit će dobro, hvala Bogu. Imate pravo. Odmah počne razgovor, taj milina. Kad čovjek postane čovjeku čovjek, koji razumije drugoga, unese u njega nešto od čega on živi danima. To što nam treba. Čovjek koji je na zemlji najpotrebniji čovjek. Bez čovjeka, bez majke i oca, dijete ne može odrasti. Će se roditi i umriti. Bez ljubavi, dakle, i u braku, i izvan braka, između ljudi, između prijatelja, između braća i sestara, ne može preživjeti. Prema tome, dakle, svi ljudi koji lutaju imaju rješenja. Onima koji su dobri. Da potraže. Najteže s onim bolesnicima, dakle, bilo psihičkim, bilo antropološkim bolestima, koji neće ići liječniku. Ne, ja sam zdrav, dakle, on ne može spoznati da je bolestan ili neće priznati ili toliko ga uhvati nekakva strah, oholost ili što, da ne može. Onda je tu teško, tu treba imati strpljenja s takvim ljudima, ali polako i oni krenu. Ali za svakog postoji rješenje tako da ne bih govorio o ljudima koji su samo tragični. Uvijek će pronaći nekoga ko će im u toj tragici pronaći ovaj smisao i dati im radost života. Treba cijeniti čovjeka, ljubiti čovjeka, nikad protiv čovjeka ništa ne imati. Daj najgori. Samo se dobroto može ispraviti svaki čovjek.